Zamisli da sutra nestane vode. Nemaš šta da piješ, nemaš čime da lice opereš, nema kiše za zemlju, nema života za biljke, životinje, za ljude. Zamisli da sunce samo malo jače grije zemlju. Usjevi bi izgorjeli, rijeke presušile, ljudi ne bi mogli podnijeti vrućinu. A zamisli tek da ti Allah oduzme samo jedan udah zraka. Koliko bi tada vrijedilo sve ono za čim juriš po ovom svijetu? Mi se naviknemo na blagodati, pa mislimo da ih zaslužujemo. A istina je, sve što imaš je Božja milost. Sve ti je dato, besplatno. Zato prije nego se požališ na ono što nemaš, sjeti se koliko toga već imaš. Nisi sam, nikada nisi ni bio.